Vidjeli ste i posljednju reklamu u našem reklamnom bloku. To je bilo 42. susret klapa Raspivano Bibinje, o čemu ćemo sad malo razgovarati i u studiju. Sa nama je čovjek koji je radio inače na Dijadora televiziji, to je Šime Sikirić. Potpisat ćemo ga samo ili reći općina Bibinje. Dobro vam došli, dobro jutro. Dobro jutro vama i svim dragim gledateljima Dijadora televizije. Gospodine Šime, prvo možemo reći da je Raspivano Bibinje već započelo u srijedu sa koncertom Klape Kapric, koja je Zadra, u kojoj, ako se ne varam, pjevaju dvije Bibinjke. Tako je, Klapa Kapric, stvarno klapa koja je u svojih nešto više od 10 godina rada uistinu pokupila puno, puno uspjeha. Tako nam je i ove godine u Bibinje stigla sa čak dvije nagrade sa nedavno održanog festivala dalmatinskih klapa Omiš. Osvojili su dva srebra i održali su, evo, u srijedu na trgu ispred crkve Svetog Roka uistinu jedan predivan koncert. Kao što si i rekao, dvije naše Bibinjke pjevaju u toj klapi, ali i ostale cure kažu da su toliko puta nastupile u Bibinjama i na Raspivanom Bibinju između ostalog, da se već osjećaju kao domaće. To je lijepo čuti. Koncert je uistinu bio predivan u jednoj kamenoj atmosferi. Publika je pjevala s curama gotovo sat i 15 minuta. Sve je snimljeno kamerom, pa evo, imat će gledatelji Dijadora televizije ubrzo i priliku to vidjeti kako je izgledalo. Sve je to bila nekakva uvertira, kao što si rekao, u naš 42. susret klapa Raspivano Bibinje, najstariji susret klapa u Zadarskoj županiji i jedan od najstarijih uopće u cijeloj Hrvatskoj. Stariji su još, eto, Festival dalmatinskih klapa u Skradinu i naravno Omiški festival, to ne trebamo posebno isticati. A posebna je spona, možda ljudi i gledatelji ne znaju, između Skradina i Bibinja. Naime, ta dva festivala, ako ste primijetili, dijele nekako približan broj i godina i održanih susreta. Ali na to ću se vratiti kasnije jer bih želio najaviti i večerašnji koncert Klape Šufit, koji nam počinje u 21 sat na trgu Sri Sela, tako da svi gledatelji koji gledaju stignu večeras na koncert Klape Šufit, klape koja slavi 30 godina svog rada, 30 godina svog djelovanja. Biće to uistinu veličanstven koncert, pogotovo ako znamo da njihove pjesme na YouTube kanalima broje se u milijunskim pregledima, a ono što je svim pravim klapašima i onima koji prate a cappella, izvorno pjevanje, bitno, a to je da je klapa Šufit bila trostruki pobjednik festivala dalmatinskih klapa u Omišu, tako da vjerujem da će njihova publika doći na svoje. Ono što je isto tako bitno naglasiti da je ulaz na sve ove koncerte potpuno besplatan. To je jako važno naglasiti. Znači, ne samo Bibinjci da će uživati tu, nego mogu cijeli žitelji cijele Zadarske županije, a dolaze zbog Raspivanog Bibinja ljudi iz drugih krajeva Hrvatske. Tako je, to nas uvijek veseli čuti. Imamo stvarno ljude koji već planiraju svoje godišnje odmore po Raspivanom Bibinju. Raspivano Bibinje je tradicionalno svaku drugu subotu u kolovozu, znači u Skradinu je prva subota, u Bibinjama druga subota u kolovozu, tako da imamo ljude koji planiraju svoj godišnji odmor, imamo ljude koji nas zove da doniraju novac kako bi se taj susret održao, tako da uistinu ljudi vole i podržavaju i prepoznali su to očuvanje naše kulturne nematerijalne baštine, a osim svih njih i naše publike i dragih gostiju, to je prepoznao i UNESCO kada je uvrstio klapsko pjevanje na popis nematerijalne kulturne baštine. Glavna večer započinje sutra, tako da dodatno pozovimo na žitelje ovoga našega kraja da posjete Bibinje. Znači 42. susret, pazite, 42 godine, to je ogromna brojka. Kako je započelo zapravo? Započelo je i prije 42 godine radi neslužbeno rata. Je nekoliko godina bilo to pauzirano, ali evo, započelo je sve 1977. godine kada je klapa Fortuna
Bibinje, koja je zapravo godinu prije išla na Omiški festival, da. Susrela se sa klapom Skradinski buk iz Skradina i tada nije bilo jako puno smotri klapa na kojima su oni mogli osim Omiškog festivala nastupiti i imali priliku da ih šira javnost čuje. Jasne. Tako su oni odlučili da će klapa Skradinski buk održati zapravo druženje u Skradinu, da, da. A klapa Fortuna iz Bibinja organizirati jedno takvo u Bibinjama. Odlično, zanimljiva povijestica to već je zapravo. Tako je, i prvu godinu klapa Skradinski buk zapravo 76. znači odmah nakon tog ljeta su prionuli u organizaciju i njihov prvi susret je održan u prosincu te iste godine. Jer su oni imali tada i kulturni dom veliki koji je mogao primiti klape i toliki broj ljudi, a naš Šime Šimunić koji je tada pjevao u klapi Fortuna je rekao ako mogu oni, on je rekao ako moru oni, možemo i mi. Da, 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 da. I tako je uistinu to i bilo. Oni su klapa Fortuna je već iduće ljeto organizirala, to je bilo u srpnju, ako se ne varam, prvi susret klapa Raspivano Bibinje. Prvi susret vodila je gospođa Ksenija Urličić. Veliko ime Hrvatske televizije. Tako je, veliko ime Hrvatske televizije, što dovoljno svjedoči zapravo koliko su ozbiljno oni prionuli radu i planiranju tog susreta. Evo, gospođa Ksenija je bila i naša gošća na jubilarnom 40. susretu. Bravo, niste zaboravili, znači. Nismo je zaboravili, tako da stvarno, evo, i ona se osjećala jako ugodno, prisjetila se tih dana kada je dolazila u Bibinje, tako da i ono što je spomenula, a to je da je veseli kad vidi da u Bibinjama druženje ne jenjava, odnosno da je ostalo onaj bit zapravo klape, a to je prijateljstvo, druženje i pjesma. A znamo Bibinjci da su poznati pjevači, ali što se tiče zadarskog kraja, već su i u Hrvatskoj, da ne nabrajamo sad brojna imena, znači jel, o Tomislava Bralića, Ivića Sikirića, Iće, treba ih nabrajati. Tako znači, je, ali to su pjevači koje mi poznamo iz nekakve pop i zabavne glazbe, iako su i oni svi ali počeli oni se svoje druže, karijere. Da, su po konobama, po Bibinju pjevaju sa svojim prijateljima, tako dan je, danas. Itekako, i oni su svi počeli u klapama, pa tako i klapa Intrade bila na jubilarnom 40. Da. Ljudi su je mogli čuti u onom izvornom a cappella pjevanju, ali pored Iće našeg i Tomislava imamo mi itekako vrsnih pjevača u klapama. Evo, spomenuli smo iz klape Kapric našu Mariju Sikirić, odnosno Mariju Kutiju, Stjepano Sikirić, Mateja Sikirića koji je u klapi Munita. Znači to je genetski Bibinjcima pjevanje, možemo reći u krvi. Možemo, stvarno. Evo, nekad kažu da nema klape gdje nema Bibinjca u zadarskom kraju. Ali i na našem 42. susretu klapa Raspivano Bibinje, koji će se održati u subotu, znači sutra. S početkom u 20:30, pjevaće i naša domaća klapa Bibinje, predvođena Ivicom Sikirićom Ićom. Pjevaće nam i naša ženska klapa, klapa Garofuli. Bravo. Inače, jedan zanimljiv podatak, to je najstarija ženska klapa, ja mislim, Zadarskoj županiji, ali i šire. Postoje 33 godine već, primile su i nagradu Zadarske županije, a počeli su zapravo kao prijateljice na jednom tulumu. Ime im je dao naš poznati pjesnik Ante Sikirić, koji će također biti gost Krivin, sutra. Moram to naglasiti. Ante Sikirić, tako Krivin, je, tako je. Tako, koji se u Bibinju poznaje po tome. Je li? Tako je, jer imamo puno istih imenjaka i prezimenjaka. Tako da one postoju, do dan danas održale su to prijateljstvo. Eto, to svjedoči koliko zapravo Bibinjaca voli klapsku pismu i koliko njih pjeva zapravo u klapama. Ali evo sad kad sam počeo nabrajati ko će nam to sve pjevat sutra na 42. susretu klapa Raspivano Bibinje, moram i nastaviti. Pa dolazi nam iz Splita klapa Ventula,
gdje nam također pjeva jedna Bibinka. To je nevjerojatno. A, tako je, ona se udala u Split, naša Ana Marija Škorić, inače je bila Ana Marija Šimunić, ali da ne misle ljudi da oni dolaze samo zato jer su Bibinci. Zato što su porijekla Bibinci. Već zato jer oni stvarno nižu uspjeh za uspjehom, tako da je dovoljno reći da nam klapa Ventula iz Splita dolazi s netom održanog festivala dalmatinskih klapa, odnosno iz samog finala Omiša. Bravo. Tako da uistinu imate što čuti. Dolazi nam pored Ventule sa finala, dolazi nam klapa Oželanda. Mislim da o njima također ne treba puno pričati, iako postoje jedno kraće vrijeme, to su cure iz Zagreba. Zapravo nijedna nije iz Zagreba, ali su se okupile u Zagrebu, kako to biva. Ima i stvarno iz cijele Hrvatske, od Pelješca, Pule, od svukuda. Voditelj im je Marko Vukić, inače Dubrovčanin, ali u ovih nekoliko godina koliko postoje okitile se brojnim nagradama, između ostalog i nagradama iz ovogodišnjeg festivala Dalmatinske klapa Omiš. Također, evo sada iz Posušja se vraćaju, prošli tjedan je održan festival klapa u Posušju, inače jako kvalitetan i dobar festival, vraćaju se sa prvom nagradom, tako da evo klapa Oželanda sutra u Bibinjama. A zatim dolazi nam isto tako sa Omiša klapa Banderija, iz Zagreba, klapa Krijanca, Sraba i klapa Liburnija iz Rijeke, odnosno Viškova. Klapa Liburnija isto tako je prošli tjedan osvojila nagradu na festivalu u Posušju, tako da evo sve redom vrsne klape i vrsni pjevači. Pogledat ću na svoj šalabakter da nisam nekoga zaboravio. I naravno, tako je, na kraju dolazi nam također i otpjevaće nam dvije a cappella pjesme i već spomenuta klapa Šufit, uz gostovanje našeg Ante Sikirića Krivinog. Voditeljsku palicu u svojim rukama imaće naša popularna i divna kolegica Nikolina Radić i naš dragi kolega Šime Vičević. Sutra... Samo da napomenem našim gledateljima da ove snimke koje sad upravo gledaju preko našeg razgovora su zapravo sa 41. susreta raspravljeno Bibinje. Tako je. Ove snimke nastavite, gledaju upravo klapu Munita, zadarsku klapu koja tako stvarno je postigla veliki i zapažen uspjeh u cijeloj Hrvatskoj. Posljednjih godina eto pjevaju i sa našim Džanijem Maršanom, tako da ih se može vidjeti i čuti. Zapravo. To su uvijek za zadarski kraj, kažu Bibinci, Arbanasi najpoznatije pjevače. Pa evo, tako izgleda i je. I svi oni koji žele se uvjeriti u to, a još ne vjeruju, ja ih pozivam da dođu sutra na raspivano Bibinje. Kao što sam rekao, ulaz je besplatan, 20 sati, 30 minuta nakon... Na trgu Sri Sela. Na trgu Sri Sela, nakon Lancijanja. O, bolje ste mi, nisam dobro naglasak nabacio. Znači, Sri Sela. Sri Sela, moram to naučiti. Tako je. Tako da, evo, svi oni mogu doći i uvjeriti se i uživati zapravo u pravoj izvornoj klapskoj pismi. Da. Brojni poznati ljudi su pohodili raspivano Bibinje tijekom ovih godina. Tako je, vjerujemo da će to biti i sutra, jer ono što je poznato za Bibinje, a to je da i nakon samog susreta potraje druženje koje traje do ranih jutarnjih sati. Uvijek nakon toga bude jedna predivna večera, a klape onako spontano uvijek zapjevaju u jednoj opuštenoj atmosferi i uistinu tim našim bibinskim kalama Starog Sela odzvanja jedna autohtona klapska pisma. Da, to zasigurno, jer Bibinje se, moram napomenuti, toliko turistički razvilo posljednjih desetljeća da je to gotovo nevjerojatno. Je. Mnogi ljudi koji vikendaši naši koji godinama dolaze u Bibinje kažu da se Bibinje jako puno promijenilo po pitanju svega. Da. Tako da, evo, i ove godine... Uljepšalo. Mada je karakter ljudi, ja bih rekao, uvijek ostao isti. Ko je prijatelj u Bibinjama, on je posebno čuvan gost. Tako je. U Bibinjama vrijedi ona kako vi prema nama, tako i mi prema vama.
Tako da u Bibinjama uistinu evo svi se osjećaju ugodno, kogod dođe naš prijatelj, a i ove godine smo imali jako puno posjetitelja jer naša turistička zajednica je imala i ima stvarno jedan veliki program. Bilo je tu masu koncerata, izdvojit ću samo eto koncert grupe Vatra, koncert Matija Cveka, koncert Klape Kambi, Klape Iskon. Poznate sve hrvatske zvijezde zapravo. Ja. Također, a sad evo idući tjedan očekuje nas i proslava naše fešte. Velegospe. I Velike Gospe. I to spomenemo, za Velu Gospu sprema. Tako je. I već tradicionalno, kako imamo i našu novu crkvu Velike Gospe, tako se i u Bibinjama slavi Velika Gospa, ali i naš zaštitnik Sveti Roko. Tako da, to nikako ne zaboravljate. Tako da zapravo nama se ta dva dana pretvore u jednu veliku, veliku feštu i veliko slavlje. Na Veliku Gospu zabavljat će nas grupa Best, a na večer slijedi već tradicionalni vatromet, dok na feštu Svetog Roka nas zabavlja Maja Šuput i nakon Maje Šuput također imamo još jednu grupu koja će zabavljati do ranih jutarnjih sati. I ono, ponovno napominjem, ulaz na sva događanja je potpuno besplatan, tako da evo pozivam sve gledatelje, ako ne stignu na ovaj naš klapski dio idući tjedan ili ako im se više sviđa popularna glazba idući tjedan, neka nam dođe na proslavu naših fešta. Da. Sveti Rok je tradicionalna fešta koja se održava u Bibinju. Kad je započela i koliko dugo se slavi? Ja iskreno... To je stara fešta. Ja sam kao dijete, imam ja godina već. Ja sam kao dijete dolazio i uvijek mi je to bila interesantna fešta. Sveti Rok, moji roditelji su i kumovski bili vezani u Bibinju, imam i rođake. Tako je. Ja evo, otkad pamtim za sebe, poznato je da se slavi fešta i to znači da se ujutro ide na procesiju s ekipom Svetog Roka, da se ide na misu. A nama je kao djeci najzanimljiviji bio naravno onaj dio sa štandovima, a kasnije kod kuće znači se peče janje. Pozivaju prijatelji, kumovi, to su ogromne brojke ljudi koji se na Sveti Rok slivaju u Bibliji. Dakle, nas je i u obitelji moje jako puno, tako da nas uvijek za feštu bude dosta, ali ono što je zapravo najbitnije, a to je to druženje i pjesma eto, koja potraje do ranih jutarnjih sati i to je ono što je zapravo nas bližava sve ko ljude. Tako da, evo, uistinu svi su pozvani kod nas na feštu Svetog Roka. Znači, bogat program u ovih, možemo reći, nekoliko dana. U nekoliko dana, cijelo ljeto nismo stali, evo moram pohvaliti, znači naša turistička zajednica uistinu se potrudila, ali ono što sve to prati to je ova logistika, tako da moram pohvaliti i naše djelatnike komunalne tvrtke Bibinjac, jer uistinu bez njih ne bi sve ovo moglo se održati. Evo, ja sam jutros imao sastanak za večerašnji koncert, oni su ti koji nam pripremaju i pozornicu, koji slažu stolice, znači to je sva popratna logistika. Da. Ljubavi domaćega, jel, svog. Naravno. I oni su ti koji na kraju svega toga brinu da sve ostane čisto i da je već ujutro da izgleda sve kao da se ništa nije tu događalo. Tako da, evo, moramo pohvaliti sve djelatnike tvrtke. Evo, ja moram osobno jedno malo nepotizma u šali da kažem. Za kraj moram pohvaliti načelnike, pošto od malih nogu dolazim u Bibinje i pratim razvoj toga mjesta, kako je nekad izgledala, kako izgleda danas i bivšeg načelnika Nina i današnjeg načelnika, moram pohvaliti, Bibinje se pretvorilo u jednu pravu turističku meku. Eto, hvala vam. Ja ne znam što reći, nego zahvaliti eto, na tom opažanju i uistinu se složiti s vama. Bibinje se sve više razvija i vjerujem kako je pred Bibinjama svjetla budućnost. Da. Hvala vam lijepa na ovom gostovanju. Dragi gledatelji, naravno vama pozivamo još jedan puta. Ne zaboravite raspivano Bibinje. Ulaz besplatan, kao što je naš gospodin Sikirić rekao. A sad iz Bibinja skačemo u Šibenik i prilog naša Lucija.